Hvala gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Nakon ovih dosadašnjih diskusija mogu samo u duhu letećeg cirkusa Montya Pythona reći, a sad nešto posve drugačije. 25 godina nakon potpisivanja Daytonskog sporazuma, a to je četvrtina stoljeća, trebamo jasno i iskreno reći da Bosna i Hercegovina, uključujući i hrvatsku zajednicu u BiH, nije uspjela uzeti zamah i ostvariti napredak prema Europskoj uniji i drugim integracijama. Uzrok tome treba tražiti prije svega u politikama koje se primarno kreiraju iz nacionalnih vizura, zanemarujući interese svih građanki i građana Bosne i Hercegovine. Takve politike pokazale su se divizivnima i neučinkovitima i želimo na ovome mjestu postaviti pitanje koliko šansi takvim politikama još trebamo davati. Mislimo da je vrijeme da napokon priznamo da su takve politike kočnica razvoju Bosne i Hercegovine. Smatramo kako se rasprava o Bosni i Hercegovini treba pomaknuti iz diskursa o konstitutivnim narodima prema diskursu o razvoju te zemlje iz perspektive njezinih građanki i građana. Time ne želimo reći da se itko treba odreći svog nacionalnog identiteta, svoje kulture ili svog jezika. Naprotiv, to su elementi koje građani Bosne i Hercegovine trebaju nastaviti njegovati i u tome imati našu podršku. Želimo reći da nacionalni identiteti ne bi više trebali biti primarni kriterij za kreiranje politike u Bosni i Hercegovini i prema Bosni i Hercegovini. Vjerujemo da hrvatska zajednica u BiH može i treba biti generator promjene i nositelji europskih poruka na dobrobit čitave BiH. Činjenica da smo u Bosni i Hercegovini najmanje brojan konstitutivni narod, kao i činjenica da Hrvati s dvojnim državljanstvom imaju i EU putovnice, daje nam poziciju da budemo politički kreativni u odnosu na druge. Figurativno govoreći, dakako. To znači da možemo promišljati Bosnu i Hercegovinu kao demokratsku i ravnopravnu zemlju u kojoj nacionalni ključ nije jedini i presudni faktor, nego jedan od mnogih. Sadašnja politika Hrvatske prema Bosni i Hercegovini svodi se na davanje pragmatične podrške onim liderima koji, da se diplomatski izrazim, imaju problema s dokazivanjem porijekla svoje imovine ili onima koji su spremni negirati ratne zločine. Manje diplomatski rečeno, trenutna politika Hrvatske prema Bosni i Hercegovini zapravo je politika HDZ-a prema HDZ-u BiH. To nisu europske poruke i to nije europski smjer. Iako je Hrvatska najavila da će za vrijeme svog predsjedanja poseban naglasak staviti na perspektivu integracije Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, to se nije dogodilo. Djelomični krivac za to je pandemija koronavirusa, ali činjenica je da se najava nije ostvarila i da je prilika za napredak propuštena. Ne smijemo zaboraviti spomenuti pogubne trendove da osobe s dvojnim državljanstvom tu instituciju zloupotrebljavaju za bijeg od pravosuđa. Iako je potpisan ugovor o izručenju između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, što pozdravljamo, sasvim je jasno i vidljivo da taj ugovor i dalje ne pruža dovoljno dobar zakonski okvir kako bi se spriječile namire bjegunaca. Svaki bijeg osobe osuđene u Hrvatskoj i u Bosnu i Hercegovinu narušava ugled hrvatskog pravosuđa i vjeru naših građanki i građana u vladavinu prava. Na kraju, Klub zeleno-lijevog bloka želi jasno poručiti kako se protivimo praksi Ministarstva vanjskih i europskih poslova da projekte usmjerene prema Hrvatima u BiH tretira kao projekte međunarodne razvojne suradnje. Naime, većina je projekata usko usmjerena samo na hrvatsku zajednicu u BiH, što je potpuno legitimno, ali to se ne bi trebalo knjižiti i prikazivati kroz kanal međunarodne razvojne suradnje, jer bi projekti međunarodne razvojne suradnje po svojoj definiciji trebali biti takvi da doprinose razvoju svih građanki i građana Bosne i Hercegovine, a ne samo onih nacionalno poželjnih. Primjera radi, ulaganja u sveučilište i u bolnicu jesu takvi projekti, ali se pitamo zašto pokrivamo troškove smještaja i dnevnica samo nastavnicima iz Hrvatske koji sudjeluju u sveučilištu u Mostaru, a ne i nastavnicima koji dolaze iz drugih krajeva Bosne i Hercegovine. Drugim riječima, predlažemo da se takva sredstva u buduće ne knjiže kao međunarodna razvojna suradnja, nego kao pomoć Hrvatima u BiH ili kao pomoć dijaspori. Hvala. Nastavit će poštovana zastupnica Benčić, izvolite. Zahvaljujem se, poštovani potpredsjedniče, poštovani ministre.
i kolegice i kolege. Danas na našem saborskom dnevnom redu imamo dvije teme. Jedna je ova rasprava o deklaraciji o položaju Hrvata u BiH, a druga je rasprava o prijedlogu istražnog povjerenstva o mogućnosti hrvatskog pravosuđa i istražnih organa da se nose s političkom korupcijom. I mada naoko ove teme nisu povezane, ipak izgleda da jesu i da ih vežu ta tri slova HDZ. Naime, jedino što je osigurano hrvatskom narodu u vezi njegovog položaja u Bosni i Hercegovini, čini se je povlašten položaj pojedinih Hrvata u Bosni i Hercegovini. Pogledamo zato prvo tko je predstavnik HDZ-a u Bosni i Hercegovini. Dragan Čović. Možemo zapravo reći jedan autentičan predstavnik HDZ-ove politike, jer je kao prvo jedan od prvaka u broju sudskih procesa koji su se protiv njega kao političara vodili. Bilo mu je suđeno, bio je hapšen, čak su nestajali i dokumenti o njegovom slučaju na putu od suda BiH prema kantonalnom sudu u Sarajevu, ali nikad na kraju zapravo naravno nije osuđen. Mada je 2009. godine optužen da je u periodu od 99. do 2000. zloupotrijebio svoj položaj federalnog premijera i zamjenika premijera i ministra financija zajedno sa Bičakčićem, jer su oštetili proračun Bosne i Hercegovine za 3 miliona, više od 3 miliona maraka. Na kraju, naravno, su oslobođeni. Zatim je 2006. godine sud Bosne i Hercegovine osudio Čovića na kaznu zatvora od 5 godina zbog zlouporabe položaja. Suđeno mu je i zbog iznuđivanja primanja mita za tvrtku Lijanović, međutim na kraju je opet oslobođen kako je stajalo u presudi jer je žalba tužiteljstva bila nepravovremena. Isto tako, 2010. godine pred kantonalnim sudom u Mostaru teretio se zajedno sa još 6 optuženih da je tokom 99. godine zloupotrijebio svoj položaj u procesu prijenosa većinskog vlasničkog udjela HPT d.o.o. Mostara vrijednog na druga tri privatna poduzeća, naravno i u tom slučaju Čović je bio nevin. Podsjetit ćemo i na slučaj Mostarskog Sokola, čiji je Čović bio direktor za koji postoji dokumentacija, da su ratni zarobljenici tamo dolazili raditi prisilno i besplatno. U emisiji Nedjeljom u 2 Čović je na to pitanje da li su mu ratni zarobljenici besplatno radili u njegovoj firmi kojom je tada rukovodio, odgovorio da u ratu nitko nije radio za novce i da ni na koji način te osobe nisu doživljavale kakvu neugodnost, niti da se prema njima postupalo nečasno. No, dragi kolegice i kolege, vaš predstavnik u Bosni i Hercegovini je dakle priznao da je bila riječ o civilima lišenima slobode, koji su u njegovom poduzeću mjesecima besplatno radili kao robovi. To vam je definicija robovlasništva. I on to nije demantirao, samo je rekao da u ratu nitko nije radio besplatno. Dakle, to je autentični predstavnik i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. To je ono što HDZ daje Hrvatima Bosne i Hercegovine kao najbolje od sebe. A Čović je ne samo sudskim postupcima, nego i pokazivanjem velikog osobnog bogatstva slijedio svoje hrvatske uzore. Tako je najmanje od 2000 kvadrata u Mostaru sagradio vilu koja je procijenjena na 22 miliona kuna, odnosno 3 miliona eura. Moram priznati da to čak ni njegovi kolege u Hrvatskoj ne mogu samo tako osigurati i ostvariti. Da bi sagradio to zdanje koje izgleda vam otprilike kao tri Carringtonova dvorca iz dinastije, glavni lik HDZ-a u Bosni i Hercegovini si je, pazite sad, preusmjerio tok rijeke Radobolje iz čijeg se izvorišta napaja veći dio grada Mostara. I to sve je sagradio na zemljištu koje je prema planu bilo predviđeno kao rekreacijska zona, a ne građevinsko zemljište. Naravno da je rekreacijska zona, ali za Čovića i prijatelje. Naravno, to nije sve. Njegov punac je od svoje rudarske imovine uspio steći obiteljsku kuću u Mostaru, stan u Zagrebu, vilu od 4 kata u Zaostrogu i tako dalje. Taj isti Čović je od Damira Borasa,
a na prijedlog uvaženog prorektora Ante Čovića dobio počasni doktorat sveučilišta u Zagrebu. I to sad pazite za šta? Za jačanje bilateralnih odnosa između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Primjerice, osiguravanje sigurne zone za bjegunce od hrvatskog pravosuđa. To bi mogli tako tumačiti ako imaju ispravnu stranačku iskaznicu. Očuvanje hrvatskog identiteta koje je vidljivo u njegovom promicanju arhitektonske baštine i stila HDZ-a. Promicanje demokratskih vrijednosti, valjda po broju sudskih procesa zbog korupcijskih afera koje ima iza sebe. Znanstvene i kulturne baštine u Europi i svijetu. Evo, to je, dragi moji kolegice i kolege, hvala primjer lijepa. Kako HDZ se odnosi prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini.